SBS Creation podijelite priče s naše Facebook stranice. SBS, a world of difference. You're with SBS Croatian on mobile, online and on radio. Vi ste uz SBS Croatian na svojim mobilnim uređajima, na internetu i radiju. SBS odaje priznanje tradicionalnim vlasnicima zemlje s koje danas emitiramo program na hrvatskom jeziku. Izražavamo poštovanje narodu Wurundjeri Woiwurrung, pripadnicima nacije Kulin, njihovim bivšim i sadašnjim starješinama. Odajemo priznanje i tradicionalnim vlasnicima zemlje i svih aboriđinskih naroda i naroda s otoka u Torresovom tjesnacu, na čijoj zemlji slušate naš program. Dobar dan, dobrodošli u program SBS-a na hrvatskom jeziku za utorak, prvi dan listopada. Ja sam Marijana Buljan i vodit ću vas danas kroz vijesti i aktualnosti iz Australije, Hrvatske i ostatka svijeta. Čućemo o prigovorima poduzetnika da im je laboristička vlada otežala poslovanje nizom zakona o odnosima na radu. Govorit ćemo i o novom projektu vlade kojim se ulaže u sprječavanje nasilja u obitelji. Ciljna skupina su dječaci. Donosimo vam i razgovor s Nikolom Mihaljevićem iz Zagreba, koji je proveo više od mjesec dana u Australiji snimajući razgovore za budući dokumentarac Naši ljudi. Prije ovih tema čućemo vijesti. Iz Hrvatske nam se javlja Siniša Bogdanić, a počinjemo vijestima iz Australije i svijeta koje nam danas donosi Ana Solomon. Slušajte nas. U današnjim vijestima poslušajte, iz SAD-a kažu da šalju vojnu pomoć Izraelu, koji se sprema već danas započeti kopnenu ofenzivu na Libanon. Australci koji se i dalje nalaze u Libanonu pozivaju saveznu vladu da uloži više napora kako bi im pomogla u napuštanju te sukobima zahvaćene zemlje. I Australsko povjerenstvo za zaštitu potrošača i tržišno natjecanje će dobiti poticaj u vrijednosti od 30 milijuna dolara za suzbijanje prakse obmanjivanja kampanjama sniženih cijena u velikim trgovačkim lancima prehrambenih proizvoda. Slušate vijesti radija SBS, ja sam Ana Solomon. Započinjemo vijestima iz svijeta. Iz američkog ministarstva vanjskih poslova su kazali da su izraelski vojnici već započeli manje upade na libanonski teritorij kako bi proučili teren. Izraelske trupe se već danas navodno spremaju izvršiti veliku kopnenu ofenzivu na ciljeve Hezbolaha. Izraelske obrambene snage su zatvorile brojne gradove na krajnjem sjeveru Izraela i proglasile regiju zatvorenom vojnom zonom. Iz Sjedinjenih Država su najavili da namjeravaju poslati nekoliko tisuća vojnika i borbenih zrakoplova na Bliski istok kako bi ojačali sigurnost Izraela u regiji. Izraelski ministar obrane Yoav Gallant je kazao da je Izrael spreman učiniti sve što je potrebno da vrati svoje građane svojim kućama. We'll do what needs to be done. Our aim is to return residents of northern Israel to their homes. Naš je cilj vratiti stanovnike sjevernog Izraela svojim domovima. Spremni smo na ulaganje bilo kojeg napora. To je misija izraelskih obrambenih snaga i to ćemo učiniti. Aktivirat ćemo kopnene morske i zračne snage, poručio je Gallant. Vršitelj dužnosti zapovjednika Hezbolaha Naim Kasem je obećao da će nastaviti borbu skupine protiv Izraela unatoč gubitku većeg dijela višeg vodstva, uključujući glavnog tajnika ove skupine Hasana Nasrallaha. Kasemov istup je bio prvo javno pojavljivanje neke visoke osobe Hezbolaha od izraelskog zračnog napada, u kojemu su prošlog petka, 27. rujna, ubijeni Nasrallah i mnogi ključni zapovjednici. U posljednjih 10 dana, u tisućama militantnih ciljeva diljem većeg dijela Libanona,
U izraelskim napadima je smrtno stradao Nasrala i najmanje 6 njegovih viših zapovjednika i dužnosnika. Iz Libanonskog ministarstva zdravstva izvještavaju da je više od 1000 ljudi ubijeno u posljednja 2 tjedna, dok su brojni drugi raseljeni s obje strane granice. Unatoč teškim udarcima zadanim Hezbolahu posljednjih tjedana, Kasem vjeruje u uspjeh. Suočit ćemo se sa svakim mogućim napadom i spremni smo na izraelsku kopnenu ofenzivu. Snage otpora su spremne za kopneni sukob. S vjerom u svemogućeg Boga, uvjereni smo da izraelski neprijatelj neće postići svoje ciljeve i da ćemo izaći kao pobjednici iz ove bitke, zaključio je Kasem, koji je uputio ove komentare nakon objavljenih izvješća da Izrael već započeo kopnene upade na pograničnim područjima. U međuvremenu Australci koji se i dalje nalaze u Libanonu pozivaju saveznu vladu da uloži više napora kako bi im pomogla u napuštanju te sukobima zahvaćene zemlje. Brian Raslan je australski državljanin koji trenutačno živi u rodnom selu svojih roditelja Ras El Matan, sjeveroistočno od Bejruta. On kaže da je pokušao poslušati savjet vlade za napuštanje Libanona komercijalnim letom, no da je Qatar Airways otkazao njegov planirani let. Nedavno je, kako kaže, pomagao svoj tetki da se iseli iz svog stana, budući da joj je sigurnost bila ugrožena. People high up in Hezbollah sort of moved in to their apartment and a few things happened and they had to evacuate the apartment. Ljudi na visokim položajima u Hezbollahu su uselili u njihov stan, zbog čega je moja rodbina bila primorana na evakuaciju, budući da su slijedom događaja postali izraelskom metom. Pomažem im u selidbi, ne idem u Bejrut, jer se ne želim izložiti opasnosti, ali s vremena na vrijeme čućete neke eksplozije, opisuje Raslan. Slušate vijesti radija SBS, slijede vijesti iz zemlje. U Australskom povjerenstvu za zaštitu potrošača i tržišno natjecanje ACCC bi trebali dobiti poticaj u vrijednosti od 30 milijuna dolara za suzbijanje prakse određivanja obmanjivajućih cijena u velikim trgovačkim centrima prehrambenih proizvoda i u maloprodajnim trgovinama. Premijer Anthony Albanese je kazao da želi upozoriti velike trgovačke lance prehrambenih proizvoda na njihovu obmanjujuću praksu. Albanese tvrdi da će dodatni novac pomoći povjerenstvu u okončanju niza istraga i provedbi zakona. Naime, iz ACCC-a su prošlog tjedna objavili da poduzimaju pravne radnje protiv Coles-a i Woolworths-a zbog navodnog obmanjivanja kupaca kampanjama sniženih cijena. Premijer Albanese kaže da kupci zaslužuju poštovanje. The legislation that we would introduce would mean that Aldi, Coles, Woolworths and Metcash would face multi-million dollar penalties for serious breaches. Temeljem zakona kojega bismo uveli, Aldi, Coles, Woolworths i Metcash bi se suočili s više milijunskim kaznama uslijed ozbiljnih kršenja tog zakona. Svjesni smo toga da postoji puno toga što trebamo učiniti. Vlada pod mojim vodstvom želi osigurati da se australski potrošači poštuju. U teškim vremenima obiteljima je potrebna vlada koja zastupa njihove interese. Kupci ne zaslužuju da ih veliki trgovački lanci prehrambenih proizvoda tretiraju kao budale, istaknuo je premijer Albanese. Vlada je također izdala novi obvezatni kodeks o prehrambenim namirnicama koji bi nametnuo višemilijunske kazne tvrtkama za njegova ozbiljna kršenja. U međuvremenu savezni rizničar Jim Chalmers će surađivati sa saveznim državama i teritorijima na reformi urbanističkih propisa s ciljem jačanja konkurencije otvaranjem novih lokacija za nove trgovine. Iz Qatar Airwaysa su najavili da planiraju kupiti 25% udjela u Virgin Australia od sadašnjeg vlasnika Bain Capitala. Dogovor još uvijek podliježe regulatornom odobrenju, no ako bude postignut, Virgin će pokrenuti letove za Dohu iz Brisbanea, Melbournea, Pertha i Sidneya,
otvarajući novu poveznicu za odredišta u Europi, na Bliskom istoku i u Africi. Iz tvrtke kažu da će predložene usluge iznajmljivanja zrakoplova s posadom započeti sredinom 2025. godine, omogućavajući Virgin Australia da procijeni prednost i dugoročnu održivost letova širokotrupnih zrakoplova, nudeći Australcima veću lokalnu konkurenciju. Nove brojke pokazuju da je prosječna cijena australskih stambenih nekretnina u Australiji dalje u porastu, ali da raste sporijim tempom. Podaci s kojima raspolažu tvrtki CoreLogic otkrivaju da su nacionalne cijene stambenih nekretnina porasle za 0,4% u rujnu, što je porast od 6,7% u odnosu na prethodnu godinu. Nacionalna srednja vrijednost stambene nekretnine je u ovom trenutku prekoračila $807,000. Melbourne, Canberra i Hobart su zabilježili pad u posljednja tri mjeseca, dok je vrijednost u Perthu porasla za 4,7% u istom tromjesečnom razdoblju. Aplikacije za pronalaženje partnera će imati na raspolaganju 6 mjeseci da se usklade s kodeksom ponašanja, koji je osmišljen kako bi ove aplikacije učinile sigurnijima. Tinder, Hinge i druge internetske platforme za upoznavanje će temeljem dobrovoljnog kodeksa za čitavu Australiju morati poduzeti mjere protiv opasnih korisnika i proslijediti pritužbe policiji. Kodeks danas stupa na snagu i nakon 2-godišnje provedbe bi mogao postati obvezatan. Kodeks je odgovor na istraživanje koje je utvrdilo da su 3/4 korisnika aplikacije za upoznavanje u razdoblju od 5 godina bile žrtve seksualnog nasilja. Vatrogasne službe diljem saveznih država i teritorija su u stanju pripravnosti nakon što su izdale javno upozorenje građanima da se pripreme za tešku sezonu šumskih požara. Naime, iz ruralne vatrogasne službe Novog Južnog Walesa su s današnjim danom proglasili službeni početak sezone šumskih požara. Vlasti pozivaju stanovnike zajednica da pripreme svoje domove, kao i plan bijega u slučaju izbijanja požara. Rob Rogers je povjerenik ruralne vatrogasne službe Novog Južnog Walesa. On kaže sljedeće: One of the things that we've been very much working on since those 2019-20 is very much looking at technology helping us. We'll be starting tests next year for... Od požara 2019. na 2020. uvelike gledamo na tehnologiju koja nam pomaže u suzbijanju vatrene stihije. Sljedeće godine ćemo započeti s testovima za satelitsko otkrivanje požara, koji će nam omogućiti da u roku od nekoliko minuta postanemo svjesni požara, a ne da čekamo da nas netko pozove u pomoć. Imamo umjetnu inteligenciju koja je u stanju prognozirati što bi ti požari potencijalno mogli učiniti u nekoliko sati, a što nam omogućuje da damo prioritet resursima za gašenje najrizičnijih požara, ustvrdio je Rogers. Sezona šumskih požara bi trebala biti okončana u ožujku sljedeće godine. Danas jedan australski dolar vrijedi 0,69 američkih dolara, 0,62 eura te 0,52 britanske funte. I na koncu, kakvo nas vrijeme očekuje tijekom današnjeg dana u većim gradovima Australije. Perth sunčano uz najvišu dnevnu temperaturu do 27 stupnjeva Celzija. Adelaide manji pljuskovi i 20 stupnjeva. Melbourne slični vremenski uvjeti, manji pljuskovi te 19 stupnjeva. I u Hobartu će prevladavati manji pljuskovi uz 16 stupnjeva. Canberra djelomična na oblaka 22. Sydney također djelomično oblačno i 22 stupnja. Brisbane djelomična na oblaka 25. I naposljetku Darwin, gdje će prevladavati sunčano uz najvišu dnevnu temperaturu do 36 stupnjeva Celzija. Slušali ste vijesti radija SBS. Za više vijesti posjetite internetsku stranicu SBS News.
Slušate pregled vijesti u programu SBS-a na hrvatskom jeziku. Ja sam Marijana Buljan. Okrećemo se sada zbivanjima u Hrvatskoj. Udar na standard građana, poskupljuju plin i struja, a cestarina ostaje na skupljoj ljetnoj tarifi. Gradska plinara Zagreb ostaje najveći opskrbljivač plinom u Zagrebu. Za nekoliko sati počinje prosvjed umirovljenika pod parolom protiv siromaštva. Iz Zagreba se za SBS javlja Siniša Bogdanić. Poskupljuju plin i struja, a cestarine se neće vratiti na redovnu tarifu. Kratak je to sažetak novog udara na standard građana. Naime, sezonske cestarine Hrvatske autoceste primjenjuju od 1. srpnja do 30. rujna i one su 10% veće od onih izvan sezone. Sada te cijene za osobna vozila ostaju i nakon 30. rujna. Iz Hrvatskih autocesta poručuju da u vremenu velikog povećanja troškova održavanja i izgradnje, Hrvatske autoceste moraju korigirati cijene cestarine kako bi se osigurala financijska stabilnost. Navode kako se izuzev sezonskih cijena cestarine kroz tri ljetna mjeseca, a koje su uvedene 2017. godine kao jedna od mjera financijskog restrukturiranja tvrtki u cestovnom sektoru, ali koje se četiri godine tijekom i nakon COVID krize nisu primjenjivale, cijena cestarine nije mijenjala od 2012. godine. U gradskoj plinari Zagreb odlučilo je ostati preko 150 tisuća građana, objavio je to zagrebački gradonačelnik Tomislav Tomašević, napomenuvši kako još nisu obrađeni svi podaci o broju građana koji su se prijavili GPZO-u. Dodaje kako im je bio cilj prikupiti 220 tisuća od ukupno 290 tisuća kućanstava na tom području. Želim zahvaliti građanima što su iskazali u ovako velikom broju povjerenje GPZO-u i da se to dogodilo unatoč svim predviđanjima analitičara, oporbe i svih drugih. Znači, nitko nije očekivao da će više od pola cijelog tržišta, znači svih kućanstava u području opskrbe plinom ostati na GPZO-u, jer svi oni koji nisu napravili ništa automatski, pa i protiv svoje volje, odlukom HERA-e idu na Međimurje plin. Ono što je isto tako bitno, da nije samo više od pola, nego onaj, ajmo reći, najzdraviji dio tržišta je ostao u GPZO-u. To tih 290 tisuća i 40 tisuća onih koji su mikropotrošači, uglavnom prazni stanovi, tu je i 30 tisuća kućanstava koji su bili potrošači sa većim dugom od 500 eura. Zagrepčani su mogli birati između dva dobavljača plina, GPZO-a i Međimurje plina, a rok do kada su mogli predavati zahtjeve za ostanak u GPZO-u istekao je 27. rujna. Na natječaju za odabir opskrbljivača u obvezi javne usluge za zagrebačko područje, HERA, Hrvatska energetska regulatorna agencija, ljetos je odabrala Međimurje plin, pa svi oni koji nisu odlučili ostati u GPZO-u od 1. listopada prelaze na opskrbu plinom u međimursku tvrtku. GPZO je protiv takve odluke HERA-e podnio tužbu Upravnom sudu u Zagrebu, a građanima je nakon gubitka natječaja ponudio cijenu plina za 10 centi po megavat satu nižu od one Međimurje plina. Gdje i gdje u EU ima ovako regulirano tržište plina? Znači, ovo je potpuno nenormalna situacija da su dvije javne tvrtke u vlasništvu jedinice lokalne samouprave na ovaj način natječu. Iz Međimurje plina poručuju da su na natječaju pobijedili zbog bolje cijene koju su ponudili, te da će potrošačima sada ponuditi 50 centi nižu cijenu po megavat satu od tržišne cijene. No tržište se mijenja budući da je vlada odlučila plin i struju prepustiti tržišnoj utakmici. Naime, kako bi zaštitila građane od energetskog siromaštva uzrokovanog inflacijom, strogo je regulirala cijene, no danas taj stisak popušta i ova dva energenta poskupjela su 10, odnosno 6,5%. Ukratko, postepeno će se ukidati subvencioniranje plina i struje. Premijer Andrej Plenković o udaru na kućanstva i poduzetnike. Ovakva minimalna postupnost u povećanju, ja mislim da ne bi trebala dovesti do nikakvih šokova i naglih poremećaja, nego da će to sve skupa biti itekako podnošljivo za sve gospodarske subjekte. Najsiromašniji koji ne budu mogli plaćati račune za ove energente, objavio je to ministar socijale i mirovinskog sustava Marin Piletić, bit će zaštićeni vaučerima. Naknada za ugroženog kupca energenta postaje 70 eura, iskoristit će nešto više od 88 tisuća korisnika. A ti ugroženi kupci energenata, barem dio njih, krenut će uskoro prema Trgu bana Josipa Jelačića u Zagrebu, jer će u podne na njemu započeti prosvjed pod parolom protiv siromaštva u organizaciji stranke Blok umirovljenici zajedno. Stranka koja u predsjedničkoj utrci podupire Zorana Milanovića od vlade traži da ispuni ranije dana obećanja. Predsjednik ove neparlamentarne stranke Milivoj Špika kaže da oko 60% umirovljenika prima mirovinu koja je na liniji siromaštva ili ispod linije siromaštva.
Posebno izdvaja takozvane radničke mirovine, njih oko 940 tisuća, od kojih gotovo 700 tisuća ima mirovinu manju od 550 ili 600 eura, a što je ispod granice siromaštva. Tražimo od vlade da ispuni svoje obećanje i da prosječna mirovina bude 60% prosječne plaće. To je naš temeljni zahtjev, od njega nećemo odustati i ovo je samo prvi korak. Ovaj prosvjed sutra, koji vjerujem da će biti masovan, će biti najbolja poruka vladi da se ne šalimo i da smo spremni i na druge akcije koje će slijediti nakon ovog. Glavni je problem formula za izračun mirovine. Ta formula je promijenjena 99. godine, do kada je prosječna mirovina bila 80% prosječne plaće. Od tada pa do danas prosječna mirovina se prepolovila. E pa neće moći. A vlada je sebi udostručila plaće. E pa neće moći. Dakle, umirovljenici ne traže da imaju mirovine koje će im omogućiti putovanje kruzorom po 3 mjeseca godišnje. Traže samo jedno. Mirovine dostatne za život dostojan čovjeka. Špika zato poziva na okupljanje široke fronte građana, radnika, umirovljenika i studenata. Na prosvjedu će govoriti predstavnici umirovljeničkih udruga i sindikata, a uz Špiku bi se trebao pojaviti i govornik iznenađenja. Špekulira se da bi, ako se na trgu okupi dovoljno građana, to mogao biti i sam predsjednički kandidat i aktualni predsjednik Republike Zoran Milanović. Komentar premijera Andreja Plenkovića. Dali smo si ambiciju da prosječna sveukupna mirovina bude između 750 i 800 eura na kraju ovoga mandata, na tome ćemo raditi. Naš koalicijski partner je i Hrvatska stranka umirovljenika, koja je izabrana na zajedničkoj listi kao i Hrvatska demokratska zajednica. Prema tome, ta tema je itekako u našem fokusu, a ovi koji nisu izabrani u Sabor nastoje malo učiniti na svojoj vidljivosti. Još par riječi od premijera Plenkovića. Nakon što se vratio iz Sjedinjenih Država, gdje je sudjelovao na zasjedanju Opće skupštine Ujedinjenih naroda, sudjelovao je na svečanoj sjednici Županijske skupštine povodom dana Splitsko-dalmatinske županije. Nakon toga se pred novinarima osvrnuo na predsjednika Zorana Milanovića, kojemu je pisao i tražio hitno sazivanje Vijeća za obranu zbog obaveznog vojnog roka kojeg vlada namjerava uvesti 1. siječnja iduće godine. Gledajte, riječ je o jednom zlokobnom kršitelju Ustava koji je, vidim dok sam bio u Americi, iskoristio prigodu u jednom intervju i ponovno projicirao na mene osobno sve što on je. Dakle, osoba koja je 5 godina, mogu slobodno reći, promašila svoj mandat, cijela aktivnost oko temeljnog vojnog osposobljavanja ide svojim tijekom. Nema tu nikakve potrebe za bilo kakve žurne sjednice. Toliko u ovom pregledu aktualnosti iz Hrvatske. Izvješćem Siniše Bogdanića iz Zagreba došli smo do kraja vijesti u programu SBS-a na Hrvatskom za utorak 1. listopada. Ostanite i dalje s nama sve do 12 sati. U nastavku govorimo o poslovnom ambijentu u Australiji. Laburisti važe kao stranka radnika, ali se s približavanjem izbora pokušavaju predstaviti kao stranka poduzetnika. Poduzeća i tvrtke tvrde da ih guši birokracija iz niza zakona o industrijskim odnosima usvojenih u posljednje 2 godine, zbog čega su mnoga prisiljena zatvoriti svoja vrata. Prilog Renije Jalop za naš je program pripremila Mirna Primorac. I lead a government that is proudly pro-business and pro-worker. And we don't see this as a point of tension. We see it as a matter of logic. Vodim vladu koja je ponosno naklonjena poslovanju i radnicima. Ne vidimo to kao točku napetosti, već kao logičnu poveznicu. Sigurni poslovi i poštene plaće ovise o uspješnim poduzećima, kao što i produktivnost ovisi o kvalificiranim radnicima i sigurnim radnim mjestima. Kazao je savezni premijer Anthony Albanese na godišnjoj večeri poslovnog vijeća Australije, promovirajući laburističku stranku kao stranku za poduzeća, a ne samo za radnike. We've stood up for some of Australia's biggest employers when others have attacked you for holding a different view to their own. We don't do this because it's politically convenient. Stali smo u obranu najvećih australskih poslodavaca kada su ih drugi napadali zbog drugačijeg stajališta. Ne činimo to zbog političke odgovornosti, već iz poštovanja prema onome što rade, dodaje Albanese. Kada su laburisti došli na vlast, radna mjesta bila su prioritet. Poduzeća su bila otvorena za suradnju. Vlada je organizirala summit o poslovima i vještinama samo 3 mjeseca nakon preuzimanja dužnosti, okupljajući poslovne grupe, sindikate i brojne akademike. Ishod je bio plan za poboljšanje radnih mjesta, vještina i prava radnika. Od tada je parlament usvojio 5 zakona o industrijskim odnosima.
Izvršni direktor Poslovnog vijeća Australije Bran Black ističe da ti zakoni otežavaju poslovanje poduzeća diljem zemlje. We must get back as quickly as possible to having employers and employees reach agreements for their workplaces that reflect the fact that every workplace is genuinely unique. Rather than seeing more top-down, one-size-fits-all approaches to policy. Moramo se što prije vratiti sporazumima između poslodavaca i zaposlenika koji odražavaju jedinstveno svakog radnog mjesta, umjesto da se nameću univerzalna rješenja. Ukidanje pregovaranja sa više poslodavaca treba biti prioritet, kazao je Black. Pravila o pregovorima s više poslodavaca predstavljaju spornu točku. U 2022. godini donijeti su zakoni o sigurnim poslovima koji omogućuju kolektivno pregovaranje zaposlenika više poslodavaca. Poduzeća su zabrinuta zbog utjecaja tih zakona na konkurenciju i angažman radnika. Stručnjak za industrijske odnose sa sveučilištu u Sidneju Chris Wright smatra da poduzeća novim zakonima nisu dala šansu. I didn't like the legislation when it came in. They didn't look at the evidence about the benefits of multi-employer bargaining in other countries. Nisu im se svidjeli kada su uvedeni i nisu proučili dokaze o prednostima pregovaranja s više poslodavaca u drugim zemljama. Kritike su temeljene na instinktivnom odbijanju ovih aranžmana koji su korisni za radnike, ali i za poslodavce, jer donose sigurnost oko troškova i pomažu u privlačenju i zadržavanju radnika, kazao je Wright. Prošle godine usvojen zakon o istom poslu i istoj plaći za radnike angažirane putem agencije i za trajno zaposlene radnike, što je izazvalo protivljenje Tanje Constable iz Vijeća za minerale Australije. We need the government to explain why it is so determined to tear up successful workplace arrangements and drag us back to the failed ways of the past. Vlada mora objasniti zašto želi ukinuti uspješne radne dogovore i vratiti nas na neuspjele prakse iz prošlosti. Želimo suradnju, a ne sukobe, no ovi zakoni upravo donose sukobe, kazala je Constable. Prošlog mjeseca na snagu su stupile izmjene definicije povremenog rada i pravo zaposlenika na isključenje s posla. Black naglašava da opsežne regulative štete poslovanju poduzeća. Of course, no issue is more pressing right now than the cost of living challenge. And the real answer, as any good economist will tell you, is that we need to become more productive. That is the only thing that really matters in the long term when it comes to improving quality of life. Ni jedno pitanje trenutno nije važnije za Australce od izazova životnih troškova. Moramo postati produktivniji, što zahtjeva manje birokracije, fleksibilnije zakone i učinkovitije porezne sustave, dodaje Black. Međutim, profesor Wright smatra da je teret zakona o industrijskim odnosima minimalan. Anytime any laws change in any with any respect to business, there's an adjustment period. So there will be an adjustment period with these laws too, but svaka promjena zakona donosi razdoblje prilagodbe. Poduzeće se moraju nositi s različitim regulativama, a zapošljavanje je samo jedan od tih aspekata, dodaje Wright. Većina promjena nije bila najavljena prije prošlih izbora, a s novim izborima na vidiku, vlada želi podršku poduzeća i tvrtki diljem zemlje, no to bi moglo biti izazovno, jer ministar Murray Watt ne isključuje mogućnost novih promjena ako laburisti osvoje drugi mandat u saveznoj vladi. Governments always take items to an agenda and then deliver extra things after they're elected, and you've obviously got to make a judgment about whether you think that's within the spirit of your mandate or not. Governments do things as situations emerge. Vlade često dodaju nove stavke u svoj program nakon izbora i trebate procijeniti je li to u skladu sa vašim mandatom. Vlade reagiraju na trenutne situacije, no siguran sam da ćemo se baviti odnosima na radnom mjestu prije sljedećih saveznih izbora. Naposljetku je kazao ministar Murray Watt. Bila je to Mirna Primorac s prilogom Ranije Jalop. I dalje se bavimo australskim temama. Dječaci koji su u opasnosti da pribjegnu kako obiteljskom tako i seksualnom nasilju će u sklopu inicijative savezne vlade ostvariti mogućnost sudjelovanja u programima rane intervencije.
23 milijuna dolara vrijednim ulaganjima namijenjenima organizacijama diljem zemlje, vlada nastoji uočiti rane znakove asocijalnog ponašanja i prekinuti krug nasilja. Ana Solomon s prilogom Katrione Stirat. Odrastajući u siromašnoj obitelji, dr. Bill Garvey je u djetinjstvu bio izložen nasilju. So I grew up in a disadvantaged community, single mom, worked multiple jobs, neither of my parents finished high school. Odrastao sam u siromašnoj zajednici, moja samohrana majka je radila nekoliko poslova. Niti jedan od mojih roditelja nije završio srednju školu. Gotovo pa ni sam nisam završio srednjoškolsko obrazovanje jer su me izbacili iz škole. Svjedočio sam obiteljskom nasilju osobito od strane jednog majčinog partnera. Moji roditelji su se razveli u ranom djetinjstvu. Prisjeća se Garvey koji je pribjegao nasilnom ponašanju u ranoj odrasloj dobi. But I still, you know, struggled with authority figures in my 20s as well. I was still getting into lots of fights, like... I u svojim 20. godinama života se još uvijek nisam naučio nositi s autoritetima. I dalje sam ulazio u brojne svađe i promatrao muževnost s isključivo fizičke snage. Pribjegavao sam nadmoćnom i nasilnom ponašanju, agresiji i neprijateljstvu, jer su to bili obrasci ponašanja kojima sam svjedočio tijekom odrastanja. Osim toga, mediji prikazuju muškarce kao nasilne ljude koji se obračunavaju s brojnim drugim prijestupnicima ili pak ljude koji grabe ono što svojataju, opisuje Garvey. Nakon što je više puta odbijen, Billy kaže da je imao dovoljno sreće da mu je jedna posve druga škola pružila još jednu priliku. Iako se nastavio suočavati s izazovima i u svojim 20. godinama života, Billy kaže da je nepostojanje sankcija u toj školi značilo da je uspio okončati srednju školu. Toga je na kraju navelo da se zaposli kao pedijatar za razvoj djece u jednoj od najvećih australskih bolnica. You know, I really found my calling in my work and I think I'm trying to catch those kids as early as possible because I know what my own experiences was like, I know what my mom's experience was like. Doista sam pronašao svoje zvanje, poučen vlastitim iskustvom, pokušavam pomoći toj djeci što je ranije moguće. Znam kakvo je bilo iskustvo moje majke, mogu upoznati roditelje i izgraditi povjerenje s njima i upoznati djecu i s njima također izgraditi povjerenje. Nakon toga im mogu pomoći da spoznaju vještine koje im nedostaju i osigurati da uspješno grade svoje odnose, te da se ostvare u životnim područjima koja su im važna. Pomažem im u izgradnji samopouzdanja i pokazujem na koji način trebaju regulirati emocije. To je jedna prekrasna prilika koju sam ostvario, a kojom preispitujem probleme iz djetinjstva, zaključuje Garvey. Savezna vlada je, nastojeći iskorijeniti krug obiteljskog i seksualnog nasilja, najavila financiranje u vrijednosti od 23 milijuna dolara za programe rane intervencije diljem zemlje, koji ciljaju na dječake u dobi od 12. do 18. godine života, koji su u opasnosti od pribjegavanja takvom vidu nasilja. Temeljem podataka s kojima raspolažu u Australskom zavodu za statistiku, 22% odraslih je doživjelo zlostavljanje u djetinjstvu, odnosno svjedočilo obiteljskom nasilju prije 15. godine života, dok je 8 milijuna punoljetnih Australaca od svoje 15. godine doživjelo fizičko ili seksualno zlostavljanje od strane neke odrasle osobe. Ministrica socijalnih usluga Amanda Rishworth kaže da su ovi programi ključnim dijelom vladinog nacionalnog plana za hvatanje u koštac s obiteljskim i seksualnim nasiljem u jednoj generaciji. We know that children, particularly men and boys who have experienced family and domestic violence or other adverse childhood experiences. Poznato nam je to da će djeca, osobito muškarci i dječaci koji su doživjeli obiteljsko nasilje ili neka druga nepovoljna iskustva u djetinjstvu, vjerojatnije pribjeći nasilju. Svjesni smo toga da ako želimo prekinuti taj krug, moramo raditi s tim dječacima i muškarcima kako bismo osigurali da se ciklus ne ponovi, istaknula je ministrica Rishworth. Centar za prevenciju obiteljskog nasilja u gradu Ipswich u Queenslandu je jedan od centara postavljenih za pružanje ovih programa rane intervencije.
Amy Carnington je njihova izvršna direktorica. Ona kaže da njihov program nastoji izgraditi pozitivnu muževnost. Government funding is essential to the success of specialist domestic family and sexual violence services. Državno financiranje je ključno za uspjeh specijaliziranih usluga za obiteljsko i seksualno nasilje. Važno je provoditi inovativne pilot projekte, poput programa Breaking the Cycle. Ako želimo iskorijeniti rodno uvjetovano nasilje u jednoj generaciji, usluge poput ove će doista polučiti rezultat pored svega ostalog što poduzimamo po tom pitanju, naglašava Carnington. Pozitivna muževnost je nešto što Billy svakodnevno aktivno potiče u svom kliničkom radu. I saw a child this morning, a gorgeous 16-year-old kid who was in residential care when I met him, really violent. Jutro se sam vidio prekrasnog 16-godišnjaka koji je bio u ustanovi kada sam ga upoznao. On je doista bio nasilan, nije mu bilo dopušteno ići u školu, nije mogao živjeti u svojoj obitelji jer je bio isuviše nasilan, suočio se s teškim traumama u svojoj razvojnoj dobi. On je u međuvremenu postao prekrasan čovjek koji je spoznao da je u redu naljutiti se, no da nije u redu zbog toga povrijediti ljude. Mnogi muškarci nikada ne nauče tu lekciju, pojašnjava Garvey. Oni koji rade u području obiteljskog nasilja svakako razumiju u kojoj mjeri je važna rana intervencija za iskorjenjivanje kruga nasilja koje počine muškarci. Aliza Arbeči je voditeljica prakse obiteljskog nasilja u organizaciji MELI. Ona objašnjava na koji način funkcionira 27-tjedni program koji pomaže muškarcima u promjeni ponašanja. We really invite the men to wrestle with a lot of their beliefs and attitudes towards women and their children. Pozivamo muškarce da se uhvate u koštac s mnogim svojim uvjerenjima i stavovima spram žena, njihovoj djeci i njihovoj ulozi muškarca u obitelji. Zato je potrebno proteći neko vrijeme, jer oni nakon uključenja u naš program često poriču da su učinili išta loše. Ja to promatram na način kao da su spalili svoju kuću i sada sjede na ruševinama svoje spaljene kuće i moraju se suočiti s onim što su učinili. To je i za njih vrlo traumatično iskustvo, kazala Arbeči, koja budući da je radila s muškarcima u dobi od 18. do 24. godine života na promjeni ponašanja, pozdravlja ulaganje Savezne vlade u preventivne programe. So we have to really think about what's happening for them. So we have a trauma-informed lens in that category. Doista moramo razmisliti o tome što im se događa. Zanimljivo je to što su mladi ljudi u jednom trenutku žrtve, a već u sljedećoj minuti prijestupnici. Dakle, moramo razmisliti o tome kada mlada osoba ulazi u program za odrasle. Možda se radi o 18-godišnjaku koji rezonira na razini od 14-godišnjeg, odnosno 15-godišnjeg ili 16-godišnjeg djeteta. To moramo riješiti, naglašava Arbeči, priznavši da je to pitanje isuviše složeno za mlade ljude, posebice kada je riječ o međugeneracijskim traumama i ponavljajućim situacijama obiteljskog nasilja. A child from intergenerational trauma has drivers of powerlessness, fear and you know, disrespect at the base of their trauma. Dijete s međugeneracijskom traumom se suočava s osjećajem nemoći, straha i nepoštivanja. Radi se o vrlo reaktivnim karakterima. Tako da na neki način morate razmišljati o tome što se događa. Nakon toga morate utvrditi hoće li roditelji biti uključeni u proces promjene za tu mladu osobu. Ako se radi o mladoj osobi koja je još uvijek zaglavljena u obitelji u kojoj je prisutno obiteljsko nasilje, postavlja se pitanje na koji način se ona može obraniti ili suočiti s osjećajem nemoći. Kako može reagirati na tiraniju unutar svojeg doma? Stoga smatram da moramo educirati roditelje o ulogama koje usvajaju i uvjerenjima koja stvaraju unutar svoje djece, kazala je Arbeči. Dakle, što ovi preventivni programi znače za žene koje su česte žrtve nasilnog ponašanja muškaraca? Catherine Burney, direktorica Nacionalnog saveza za sigurnost žena, kaže da je ključno pružiti alternativne, pozitivnije poruke za muškarce koji su trenutačno preplavljeni sadržajem boraca za prava muškaraca.
And it's a real problem because when you think about some of these influences from the manosphere, we need to consider that they meet a need. To je pravi problem jer kada razmišljate o nekim od ovih utjecaja muške sfere, moramo uzeti u obzir da oni zadovoljavaju potrebu ovih dječaka koji se ne bi trebali osjećati loše zbog emocionalnih potreba ili znatiželje spram svog života, te koji pokušavaju razumjeti što znači biti muškarac, odnosno razumjeti seksualnost i muževnost. To je zapravo posve normalno i ne bi ih trebalo demonizirati zbog tih potreba. Moramo razumjeti na koji način zadovoljiti njihove potrebe na pozitivniji i zdraviji način, stoga smatram da je ovaj program odličan prvi korak u tom smjeru, ustvrdila je Bernie, dodavši da time zauzvrat mogu osigurati da se muškarci i dječaci koji sami mogu biti žrtve nasilnog ponašanja osjećaju sigurnima u dijeljenju svojih iskustava. We need to allow people the same way we do with all victim survivors to have a safe space to unpack harmful behaviors that they've been exposed to. Moramo omogućiti ljudima na isti način kao i svim preživjelim žrtvama siguran prostor za raspakiravanje štetnog ponašanja kojemu su bili izloženi. Moramo im pružiti isti oporavak. Moramo znati da će intervencije koje se primjenjuju na žene također funkcionirati kod muškaraca i trebamo pružiti mogućnost rane intervencije kako bismo zaustavili ciklus zlostavljanja. Ništa slično tome nismo prije imali i sada nam je takvo što potrebno, naposljetku je kazala Bernie. Čuli ste Anu Solomon s prilogom Katrione Stirat. Vrijeme je sada za kratki glazbeni predah, a u nastavku poslušajte razgovor s filmašem Nikolom Mihaljevićem, koji je sa svojom ekipom snimao dokumentarac o Hrvatima u Australiji. Vi ste uz SBS na hrvatskom jeziku, ja sam Marijana Buljan. Nedavno je u Australiji boravila skupina hrvatskih filmaša koji su predvođeni producentom Nikolom Mihaljevićem snimali razgovore s Hrvatima diljem zemlje u pripremi za dokumentarac radnog naziva Naši ljudi. S Nikolom Mihaljevićem razgovarala sam pred njegov odlazak iz Australije i upitala ga kako su došli na ideju da snimaju dokumentarac o Hrvatima u Australiji. Pa cijela priča je krenula prije nekoliko godina kad smo počeli snimati dokumentarni film o našem poznatom kiparu Anti Davri koji živi u Canberra. Dio tog dokumentarnog filma smo snimili u Hrvatskoj i u Italiji, u Firenci. I onda nas je malo korona omela pa nismo mogli to dovršiti do kraja. I onda su krenuli planovi kad ćemo i kako ćemo doći u Australiju da završimo taj film. U međuvremenu smo sudjelovali na mitingu G2 ili miting G2, zavisi kako ga ko zove, na kojem jeziku, gdje se okupljaju Hrvati iz cijeloga svijeta. I tamo smo upoznali gospodina Luku Jurčevića, koji je inače predsjednik Hrvatske gospodarske komore Zapadne Australije. I kroz razgovor smo došli zajednički do ideje da možda ne bi bilo loše cijelu priču proširiti kad već dolazimo u Australiju, jer je to poprilično velik put, da onda sve to proširimo i da napravimo i neki dodatni projekt s kojim bi popratili život Hrvata u Australiji. I tako se rodila ideja za novi dokumentarni film koji se zove Naši ljudi. I tako smo mi krenuli od Perta prema Sidniju, napravili smo plan turneje. I ono što je mnoge iznenadilo, odlučili smo se putovati automobilom. A kakav je plan bio inicijalno? Taj dokumentarac, Naši ljudi, bi trebao biti jedan dokumentarac, sat vremena, dva sata. Kakva vam je ideja? Ideja je da se napravi klasični dokumentarni film otprilike sat vremena, plus minus 10 minuta, vjerojatno plus s obzirom na količinu materijala. Ali to je, moram priznati, bilo pomalo naivno. Obzirom da kad smo došli u Australiju, već u Pertu smo shvatili da ćemo imati jako, jako puno materijala. Tako da smo vam mi do sad snimili gotovo 200 intervjua različitih životnih priča. Znate da su naši ljudi jako aktivni, ima ih na svim poljima. Pa tako evo, od nekih, ajmo ih tako nazvati, prvih starijih emigranata koji su došli doslovno nakon Drugog svjetskog rata i već su u poznim godinama,
Snimili smo takve priče, pa do, na primjer, Hrvat Kalčića koji je pre neki dan primljen u Australsku akademiju znanosti, koji je jedan od trenutno najznačajnijih hrvatskih znanstvenika u svijetu, a ja bih rekao općenito znanstvenika, jer to što on radi, njegov tim, je stvarno fascinantno. Koji je bio onda kriterij? Kako ste birali sve sugovornike? Birali smo ih po nekoliko kriterija. Jedan od kriterija je svakako njihova životna priča. Bez obzira iz kojeg segmenta, odnosno čime se bave, ako imaju zanimljivu priču, mi smo je nastojali zabilježiti u nadi da ćemo iz toga kasnije izvaditi dijelove koji će kroz jedan mozaični pristup u dokumentarnom filmu ispričati priču o ukupnosti Hrvata i njihovog života u Australiji. Snimili smo mi naravno i zajednice, klubove, folklorna društva, sportske klubove, sve ono što nam je bilo u određenom gradu dostupno. A da se vratim samo, znači mi smo krenuli od Perta. Snimili smo Pert i okolinu Perta. Snimili smo Adelaide i Hrvate koji žive tamo, hrvatsku zajednicu. Snimili smo Canberra, snimili smo Melbourne sa lijeve i desne strane, sa istoka i zapada. Isto tako Sydney. Tako da stvarno istinski smo prešli veliki put i obišli jako puno naših zajednica. Rekli ste više od 200 ili 200-tinjak intervjua ste snimili. Je li vam neki ili neki, nekoliko njih ostalo u naročitom sjećanju, odnosno jeste li pod dojmom neki od tih intervjua? Ja bih rekao ovako, barem 60% tih intervjua zaslužuje jedan poseban film. Ali ako bi, teško je, ne bi bilo možda ni pravedno isticati nekog pojedinačno, ali istaknut ću nekoliko ljudi. Ranije sam spomenuo Hrvat Kalčića kao iznimnog znanstvenika. Naprimjer, Ante Davro kao istinski umjetnik koji je stvarno jako pridonio australskom kiparstvu 20. stoljeća. Čovjek koji je praktički obilježio Canberru sa svojim djelima. Pa zatim, na primjer, Marko Franović kao jedan od biznismena, ljudi koji su u poslovnom segmentu napravili izuzetne stvari. Pa, na primjer, Doma Grupa također, odnosno gospodin Domazet iz Canberre i njegov sin koji su raširili posao u razne segmente i došli su do razine multinacionalne kompanije. Mislim, to su neke stvari koje su izuzetno zanimljive. Moram se vratiti na ranije spomenutog Luku Jurčevića, koji radi fascinantne stvari u Pertu i koji je jedan od pokretača tog gospodarskog povezivanja Hrvata u zemlji i diljem svijeta. Pa, na primjer, gospodin Zvonimir Kurtović u Sidniju i cijela njegova ekipa povezana sa novim klubom Concordom, koji su stvarno fantastične stvari napravili, uredili taj klub, povezali ga sa povješću hrvatskom, uredili ga sa kamenom koji su uvezili iz Hrvatske. Bezbroj stvari. Mislim, teško mi je da ne bi bilo da nekoga preskočim. Pa, na primjer, još jedan kipar koji mi pada na pamet, da gospodin Bekić, koji također radi fantastične stvari, a i jedan koji je relativno nepoznat hrvatskoj zajednici, također ekipa vrlo je uspješan, zove se Ron Kombok. To je čovjek koji je kreirao statu koja se svake godine u Australiji dodjeljuje, to je u stvari, ajmo ga nazvati tako, australski filmski Oscar. Znači ona statua, to je naš čovjek Ron Kombok kreirao. I takvih stvarno ima fantastičnih. To ćete reći svojim prijateljima, poznanicima. Kakvi su naši ljudi u Australiji? Pa naši ljudi su vam u principu svugdje isti. Topli, dragi, vrijedni, jako vole svoju domovinu. U ovom slučaju dvije domovine, jer većina naših ljudi koji žive u Australiji, osobito ovi koji su u drugoj generaciji, oni su i Australci. Tako da to je jedan jedan fenomen, znači oni žive i vole Australiju, ali Hrvatsku ne ispuštaju iz srca.
I kakvi su postprodukcijski planovi? Što će se sad dogoditi s materijalom sa 200 snimljenih intervjua? Pa sad smo se mi u stvari upali smo, to bi se u Dalmaciji reklo, u kašetu brokava. Znači imamo strahovito puno zanimljivog materijala i iz toga moramo selektirati ono što je najzanimljivije da bude u skladu sa pričom koju smo zamislili. U tehničkom smislu mi smo snimili negdje oko 150 terabajta. To je jako puno po težini, jako puno materijala. Sve to treba pregledati, to su sati i sati. Materijal, sve to treba pregledati, selektirati i ja mislim da će taj proces trajati negdje do proljeća 2025. godine, hrvatskog proljeća 2025. godine i tad je negdje otprilike planirano da bismo bili pri kraju sa filmom i kad to poslužimo na način s kojim smo zadovoljni, onda je ideja da radimo premijeru i u Zagrebu, ali i u gradovima u kojima smo bili. Hoćemo li mi osobno biti u Australiji, ne znam, ali vjerujem da svi klubovi u kojima smo snimali će rado prikazati taj film, jer su i oni dio njega. Prije nego što ste krenuli na ovaj put, sigurno ste se pripremali, svijet više nije nikome nepoznat, čak i ako ste prvi put došli u Australiju, sve je moguće vidjeti, predvidjeti, pretražiti na mapama. No, je li bilo nešto što vas je potpuno iznenadilo, što niste očekivali u Australiji? Pa ne mogu reći baš da je bilo nešto što nas je jako iznenadilo, ali da je bilo nekih drugačijih situacija nego što smo mislili da će biti, to definitivno da. Od, ne znam, puteva koji smo se vozili, nismo očekivali da će biti, na primjer, makadamskih puteva u nekim smjerovima u kojima smo išli. Očekivali smo malo više, na primjer, signala za mobitel i internetskog signala, osobito u unutrašnjosti. Ali to su sve neke sitne tehnikalije. Ovo ostalo je više manje sve u okviru očekivanja. I bilo nam je naravno zanimljivo iskustvo vožnja na drugoj strani, drugoj strani ceste. Da. Bio je to Nikola Mihaljević, producent dokumentarnog filma Naši ljudi, s kojim sam razgovarala prije nekoliko dana. Mi smo se približili kraju programa i podsjećamo vas na vijesti dana. Izraelska se vojska već danas navodno sprema izvršiti kopnenu invaziju na ciljeve Hezbolaha u Libanonu, dok i Sjedinjenih američkih država najavljuju da namjeravaju poslati nekoliko tisuća vojnika i borbenih zrakoplova na Bliski istok kako bi ojačali sigurnost Izraela u regiji. Australci koji se i dalje nalaze u Libanonu pozivaju saveznu vladu da uloži više napora kako bi im pomogla u napuštanju te sukobima zahvaćene zemlje. Australsko povjerenstvo za zaštitu potrošača i tržišno natjecanje ACCC trebalo bi dobiti poticaj u vrijednosti od 30 milijuna dolara kako bi suzbijalo praksu obmanjivanja cijenama u velikim trgovačkim centrima prehrambenih proizvoda i maloprodajnim trgovinama. I bio je to program SBS-a na hrvatskom jeziku za utorak 1. listopada. Ja sam Marijana Buljan. Hvala vam na slušanju. Nadamo se vašem društvu opet u četvrtak i petak. Naši redovni termini emitiranja su od 11 do 12 sati. Ako ne možete s nama biti u to vrijeme, podsjećamo vas da uvijek naše programe možete poslušati na zahtjev kad gotovo vam odgovara, a možete ih pronaći ili na našoj internetskoj stranici ili na aplikaciji SBS Audio ili na mjestima gdje inače preuzimate podcaste. Nas potražite pod imenom SBS Croatian. Ugodan dan i do slušanja. Kliknite like, podijelite, pratite SBS Croatian na Facebooku.